Stanje sigurnosti na području grada Lepoglave u 2019. bilo je zadovoljavajuće. Takvim ga je ocijenila Policijska uprava Varaždinska temeljem obrađenih podataka o broju počinjenih djela iz domene kriminaliteta, stanja u prometu te počinjenih prekršaja vezanih za narušavanje javnog reda i mira na gradskom području. Ti su podaci predstavljeni članovima Vijeća za prevenciju kriminaliteta grada Lepoglave na prvoj ovogodišnjoj sjednici održanoj u gradskoj vijećnici. U protekloj se godini bilježi i povećanje djela iz domene kriminaliteta u odnosu na 2018. Tada je zabilježeno 36 takvih djela, dok je u 2019. njihov broj narastao na 55. Posebno pri tome zabrinjava činjenica da je povećan broj djela vezanih za droge, istaknuo je načelnik policijske postaje Ivanec Mario Medenjak, dodajući da i najnovije brojke ukazuju da je problem droga na području grada Lepoglave sve veći. Svjesni su toga i u gradu Lepoglavi, istaknuo je zamjenik gradonačelnika Hrvoje Kovač, dodajući da je Lepoglava uz povećan broj teških ovisnika postala i područje za distribuciju droge. Problem je to u čije se rješavanje treba uključiti šira društvena zajednica, ne samo policija, istaknuo je Medenjak, te se pritom požalio na izostanak suradnje od strane građana, koji vrlo rijetko svojim dojavama pomažu policiji u nastojanju sprečavanja djela iz domene kriminaliteta, posebice onih vezanih za droge. Na izostanak suradnje požalio se i načelnik postaje granične policije Varaždin Vladimir Friščić. Istaknuo je da građani rijetko policiju informiraju o nezakonitim aktivnostima na granici. A da su te aktivnosti sve veće, govori podatak da je lani na području grada zabilježeno 75 slučajeva ilegalnog prelaska državne granice u kojima je sudjelovala 231 osoba.